Dobrodošli na moj YouTube kanal Balkan Berater. U ovom videoklipu priča o nektar pivu Banja Luka, a u narednih par videoklipova ću da napravim jedan serijal o svim poznatijim pivima našeg područja ili našeg regiona. Pa da krenemo. Prije tačno 149 godina u malom mjestu pokraj Banja Luke, uz žubor rijeke Vrbas, vrijednim radom monaha Trapista iz samostana Marija Zvijezda nastala je hrabra mala banjalučka pivara. Osnimač ove male pivare je Franz Faner, čelnik reda trapista u Banjaluci, koji zajedno sa ostalim monasima, pored pivare, osniva i siraru za proizvodnju čuvenog trapist sira, kao i jednu od prvih elektrana u Europi. Predržavajući se svog skromnog načina života i gesla, moli i radi. Ora et labora. Pored ljubavi i pažnje koju su prvi banjalučki pivari pridavali pivu, postoje je još jedan razlog zašto je ovo zlatno piće poteklo banjalukom. U ovo vrijeme, omiljeno piće banjalučana je bilo domaće snažno alkoholno piće rakija, koju su stanovnici pravili za svoje potrebe i koje je u većini slučajeva imalo loš uticaj na zdravlje onih koji ga piju. Koristeći njemačku tehnologiju i češko iskustvo u proizvodnji piva, mala pivara je počela da proizvodi pivo vrhunskog kvaliteta koje je u ovo vrijeme služilo kao terapija za liječenje zavisnosti od rakije, a terapija je propisivala da se pije 4 litre piva dnevno. Najburnije razdoblje pivare uslijedilo je nakon zemljotresa 1969. godine, da bi 1973. godine bila puštena nova linija za flaširanje, a nektar dvije godine kasnije osvaja nagrade za kvalitet u Sarajevu i Briselu. Tih godina pivara prvi put proizvodi više od 500.000 hektolitara, te izvozi u Italiju i Sjedinjene Američke Države. Pred raspad SFRJ ili Jugoslavije pivara je imala više od 600 zaposlenih i bila sedma u zemlji po prodaji piva, ali je protekli rat gotovo prepolovio proizvodnju. Nakon uspostavljanja mira Banjalučka pivara je proglašena za preduzeće od posebnog značaja u Bosni i Hercegovini. U namjeri da se vrate na put stare slave, Banjalučki pivari su prionuli na posao i već prvih godina nakon imenovanja nove uprave porasla je proizvodnja, a dobit Banjalučke pivare je skočila na nevjerovatnih 331%. Izgrađena je nova varionica sa kapacitetom od milion hektolitara godišnje. Potvrda kvaliteta nektar piva stigla je od Briselskog instituta 2009. godine, a vjerni potrošači su svom omiljenom pivu dodijelili status super brenda u Bosni i Hercegovini. Godinu za godinom nizale su se nove saradnje i nagrade, te nektar nastavio korak s vremenom, dobio je moderan i atraktivan dizajn. Vremena su se promijenila, stari načini života su prošli, ali uprkos tome, Banjalučka pivara i dan danas čuva svoju tradiciju zbog koje je postala obilježje Banjaluke. Iako su prvi koraci Nektar pivare bili skromni i mali, koračajući hrabro i ponosno, Banjalučka pivara je na čelu sa Nektar pivom izrasla u najveću i najcjenjeniju pivaru u Bosni i Hercegovini. To bi bilo to u ovom videoklipu Nektar Banjaluka. I u narednih par video klipova ću da nastavim sa još par poznatih piva našeg regiona. Hvala na slušanju, molim vas da komentarišete, da li vam se sviđa klip, tačnije da li ste ikada probali Nektar pivo i da li ste zadovoljni sa Nektar pivom. I do idućeg slušanja, vaš Balkan Berater.